ime je Stjepan Vuković, dolazim iz tvrtke Infocumulus. Mi smo neovisna konzultantska tvrtka, bavimo se zapravo područjem gdje se spajaju poslovni procesi i tehnologije. Pomažemo poslovanju pronaći načine kako im IT može podržati i optimizirati njihove procese, a IT-u pomažemo kako da prikaže svoj doprinos poslovanju. Tema koju smo danas držali na konferenciji je upravo to. Tema se zove privatne društvene mreže. Riječ je o nečemu što je posljednjih godina vrlo veliki hit i vrlo velikom brzinom raste na tržištu. Riječ je o društvenim mrežama, ne na način da se tvrtka reklamira na Facebooku, da koristi Facebook za prodaju ili prodaženu ruku korisničke podrške, već je riječ o tome da principi na kojima je napravljen Facebook, dakle lajkovi, komentari, grupe, diskusije, eventi, da se te principe pokuša na neki način mapirati na interni poslovni portal, odnosno na privatnu društvenu mrežu koja će biti dostupna samo našim zaposlenicima. U različitim scenarijima ona se kasnije, kako se razvija i organizacijska potreba, može proširiti na nekakve vanjske partnere, ako s tim partnerima imamo puno, velikih zahtjeva za nekakvom intenzivnijom komunikacijom, ako moramo izmjenjivati različite datoteke, ako imamo velik skup podataka, tražimo često njihovo mišljenje. Privatna društvena mreža je nešto što će omogućiti da to radimo brže nego putem klasičnog maila, klasičnih sastanaka i telefonom. Zbog toga što će biti brže, nekakva posljedica je da će u organizaciji kasnije biti jeftinije, a ono što se na našim iskustvima kroz projekte pokazalo da je rezultat kvalitetniji, jer imamo više tih nekakvih neformalnih komentara, o da, to je dobro, probaj nadopunite ovo područje, koje možda teže poslati e-mailom u kojem sudjeluje 10 ljudi iz dvije tvrtke i koji ipak koji e-mail kao kanal ipak zahtjeva nekakvu svoju strukturu. Koja je razlika između poslovne društvene mreže i privatne društvene mreže? Vjerujem da dosta to ljudi miješaju. Da, pa ako uzmemo za klasične privatne društvene mreže, Facebook, Twitter, možda čak i LinkedIn, znači to su društvene mreže gdje vi svoje podatke izložite svojem privatnom setu prijatelja. Poslovna društvena mreža ostaje unutar vaše organizacije, osim možda u ovim rubnim scenarijima gdje radimo zajedno sa vanjskim projektima. Probajte zamisliti kako da koristite Facebook samo unutar tvrtke. Znači nema vanjskih prijatelja, što odmah znači da vam se i nekakva način komunikacije mijenja. Znači ne pišemo stvari koje pišemo prijateljima, koji je naš status, koji film smo gledali, na koje događaje idemo, već bilježimo stvari koje su relevantne za naše poslovanje. To su recimo stvari o našim prodajnim prilikama, stvari o uspjehu na projektu, pitanja za mišljenje o primjerice prilikom zapošljavanja novih ljudi ili pitanja za mišljenje o određenoj tehnologiji koja nam je trenutno bitna. I za kraj možda neki primjer u Hrvatskoj, kakva imate iskustva? Pa naše iskustva su dosta šarolika, radili smo sa različitim tehnologijama implementacije društvene mreže i zapravo ono što se pokazalo da sama tehnologija nije toliko bitna, odnosno ona je 100% nužna, bez nje nema društvene mreže, ali za uspjeh projekta je najvažniji ovaj dio pronalaska pravih scenarija koje će korisnici prihvatiti. Primjeri projekata recimo koji smo radili, koji je dosta zanimljiv, je udruga Nogometni sindikat, gdje su članovi Nogometnog sindikata dobili novi medij za komunikaciju koji je zaštićen od možda standardnih komunikacijskih mehanizama koje su imali na Facebooku, mogu imati unutarnje ankete, mogu stavljati vlastite videe, mogu obavještavati članove o novostima, a sve to ujedno mogu imati i putem mobilnih telefona. Sličan primjer smo imali i za Hrvatsku udrugu poslodavaca.